Komunizam je u mnogim drugim zemljama bio uzrok gerilskih ratova, krvavih terorističkih akcija i građanskih ratova. Među njima je Kambodža, organizacije koje su protiv svoje zemlje prigrlile oružje s iluzijom o komunističkoj revoluciji 60. i 70. godina, gurnule su Kambodžu u mračno okruženje terora. Komunistički teror sjedinio se 80. godina sa separatističkim tendencijama. To je bio razlog smrti desetaka tisuća civila, policajaca i vojnika. Komunistička ideologija koja je 150 godina zalijevala svijet krvlju stalno je bila u tjesnoj vezi s darvinizmom. Komunisti su i danas česti predvodnici branitelja darvinizma. Kad se pogledaju krugovi koji nepopustljivo brane teoriju evolucije, vidi se da su u mnogim zemljama marksisti vrlo često u prvim redovima. That is quite simply because, as Karl Marx himself said, the theory of evolution contains the basis in natural history for his materialist ideology. Kraj darvinizma. Darvinizam se pojavio prije stoljeća i pol. Od tada do danas darvinizam nije dao čovječanstvu ništa osim krvavih diktatura, rasizma i izazivanja ratova. To je prirodna posljedica svjetonazora što su ga čovječanstvu nudili darvinizam i materijalizam. Ta filozofija koja je prihvaćala da su ljudi vrsta životinja i koja je vjerovala samo u materijalizam i u to da je borba nepromjenjiv zakon prirode, morala je stvoriti okrutne pojedince i društva. Stvarni temelj svih tih iskrivljenih svjetonazora jest ljudsko nijekanje vlastitog tvorca. Društvo koje podlijeganjem zabludama, primjerice materijalizmu, okrene glavu od Boga, postaje pogodno tlo za raznovrsne oblike izopačenosti. Na kraju svega sigurno se susreću s bolima, strahom i katastrofom. Da bi čovječanstvo moglo živjeti u miru, pravdi i spokoju, mora se osloboditi zabluda poput darvinizma i materijalizma i postati svjesno smisla svojeg postojanja. Taj smisao leži u čovjekovu kretanju prema svojem stvoritelju i življenju prema moralnim načelima koje je on odredio.